Osobe s invaliditetom, dan koji obilježavaju kao svoj, dobile su prije 32 godine i to odlukom Generalne skupštine UN-a. Prema podacima ove organizacije, oko 15% svjetske populacije ima neki oblik invaliditeta, a od tog broja čak njih 80% živi u zemljama u razvoju. U praksi to znači da teškoće s kojima se ove osobe suočavaju nisu male, jer pored svog fizičkog ograničenja ovise i o spremnosti svake države da osigura provođenje prava koja oni imaju. S kakvim se sve izazovima susreću osobe sa invaliditetom, pogledajte u priči koju donosi Rasima Henić. Šef traži pregled da odradi, nije mu u redu. Edina Mulahmetović isključuje nije osoba sa invaliditetom, ali itekako zna kakav je njihov život. Odrasla je uz brata i sestru koji su imali oštećenje sluha i govora i solidarnosti s njima kao dijete 2 godine služila se samo znakovnim jezikom. Priliku i prijedlog udruženja građana oštećenog sluha u ovom gradu da zainteresiranim sugrađanima približi ovu vrstu komuniciranja rado je prihvatila. Pošto ja imam brata i sestru, sestra mi je umrlo skoro, imam njih gluhonijeme obadvoje, tako da od malehna sam s njima naučila i onda su mi on ponudili da li bi željela. I meni je bila želja to da pokušam nekim objasniti da najviše što im je potrebno kad idu u ljekaru. Zato je ohrabruje činjenica da od 16 polaznika kursa znakovnog jezika najveći broj su medicinske sestre iz Doma zdravlja Ključ. Potreba za boljom komunikacijom itekako postoji, ističu u ovom udruženju građana koji samo u ovom gradu broji 150 članova i to svih uzrasta od 10 do 90 godina. Najveća prepreka je u komunikaciji, pogotovo kod gluhonijemih osoba, znači problem je komunikacije, a isto tako kod nas koji imamo jaka teško oštećenje sluha je problem je komunikacije. Naprimjer, mi ako ne gledamo vas direktno u oči da vam pročitamo sustavno, teško da vam možemo razumjeti. Problem je da se, ako na neko govori iza leđa, to je veliki problem komunikacije. Ovo ključko udruženje građana oštećenog sluha postoji već 20 godina. Borave u neuslovnim prostorijama, ali bez obzira na to vrlo su aktivni. Uz brojne projekte u kojima sudjeluju svake godine za svoj dan organiziraju koncert u sali Doma kulture u Ključu. Ove godine pod nazivom I ja imam pravo na život, na kojem su učestvovali oni najmlađi, ali i članovi kulturno-umjetničkog društva. Ipak, osobe sa invaliditetom ističu da ono što trebaju veća uključenost te podizanje svijesti o preprekama s kojim se suočavaju. Potvrđuje to i Sandra Merđanić, koja je bez obzira na to što je osoba s oštećenim vidom danas vrlo aktivna i to od radnog mjesta do porodice, ali i društvenog angažmana. Za dan osoba sa invaliditetom družila se s djecom u vrtiću Ljiljan. Smatram da treba početi sa najmlađom populacijom, te da to pitanje treba sistemski riješiti, da u obrazovni sistem uključimo pitanje invaliditeta, te da se o invaliditetu uči kroz različite predmete, odnosno svaki školski predmet može u sebi sadržavati barem jednu lekciju koja se odnosi na pitanje invaliditeta. Kako bi se njihov status poboljšao, Sandra je uz još jednog člana iz Unsko-Sanskog kantona od prošle godine u Vijeću osoba sa invaliditetom Bosne i Hercegovine, koje je osnovano pri Vijeću ministara još 2010. Bila je to obaveza Bosne i Hercegovine nakon što je potpisala UN-ovu konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom. Ali njihova prava u zemljama u razvoju, nažalost, vrlo često su ograničena i zbog finansijskih sredstava, ali i propisa koji ne idu na ruku ovim osobama. Nakon što se iznos invalidnine nije mijenjao 14 godina, 2022. godine došlo je do povećanja, ali upravo taj rast značio je da djeca osoba sa invaliditetom nemaju pravo na dječji doplatak. Pa bila je mala 400 maraka, invalidnine sam imala. Ali sad je povećalo se na 700 maraka. 400 maraka kad sam imala primanje nisam mogla sebi lijekove kupiti, nisam mogla ništa. Ali sad eto, malo se povećalo pa nešto možem. Ali, nažalost, ti ne primaš doplatak za djecu? Ne primam doplatak za djecu. Kao nemam pravo na doplatak za djecu. Šta misliš o tome? Pa ja mislim da svako dijete ima pravo na doplatak do svoje 18. godine,
a da manje djece ne imaju. Na ovu nelogičnost upozorava se od uvođenja doplatka koji svakako ne bi trebao biti socijalna kategorija, već pravo. Uz ovo nužno je i pojednostaviti određene procedure s kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom, iako su svjesni da u nekim slučajevima postoje i zloupotrebe. Procedure jesu komplicirane i procedure treba pojednostaviti, međutim činjenica jeste da i kada je u pitanju invaliditet postoje određene zloupotrebe, mi osobe sa invaliditetom moramo to razumjeti da postoje različiti ljudi i unutar nas samih koji vrše određene zloupotrebe. Postoje osobe sa invaliditetom, imaju svoja prava, ali osobe sa invaliditetom također imaju i svoje obaveze. To je ono što osobe sa invaliditetom žele mijenjati, da ih društvo ne gleda samo kroz prizmu njihovih potreba, već kao ravnopravne članove koji žele dati svoj doprinos zajednici u kojoj žive. U nastavku o ovoj temi razgovaramo sa ministricom zdravstva Unsko-Sanskog kantona Zeminom Kadirić.